Misteriozna smrt u Paragvaju, koja se dogodila 2015. godine, tek sada dobija epilog. Umesto Antonija, Herarda, Webera, Mendeša, koji je po zvaničnoj verziji izvršio samoubistvo, sve veća mogućnost da nije reč o Paragvajcu spomenutim imenom, već o srpskom državljaninu Bošku Nediću, saradniku Darka Šarića, koji je navodno ubijen pod sumnjivim okolnostima. Kako su novinari Krika došli do ovih neverovatnih saznanja, reći će nam Bojana Pavlović, novinarka pomenutog portala. Bojana, dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Dakle, u posljednjem tekstu Krika, smrt u Paragvaju, još jedan Šarićev saradnik, najverovatnije mrtav, ste vi došli do podataka da je zapravo pomenuti čovjek sa paragvajskim imenom i dokumentima zapravo saradnik Šarića. O kome se radi i kako ste došli do tih saznanja? Da, u pitanju je zaista veoma velika verovatnoća i sličnost sa Boškom Nedićem, koji je bio Šarićev saradnik, koji je tokom 2008. i 2009. zapravo za njega vodio poslove u Italiji, kasnije i u Argentini, neposredno pre nego što je Šarićeva grupa pohapšena, i Bošku Nediću se prosto gubi trag posle te akcije Balkanski ratnik, kada je najveći broj članova Šarićeve grupe zapravo pohapšeno. Ono do čega smo mi došli jeste da zapravo od izvora smo dobili informaciju da je čovjek koji je pronađen mrtav u Asuncionu, glavnom gradu Paragvaja, zapravo Boško Nedić, i mi smo onda zapravo pokušali na neki način da dokažemo da li je to tačno. Telo čovjeka nađeno je u aprilu 2015. godine u automobilu na jednoj raskrsnici ulice, i pretpostavka je bila, i za sada se ono i dalje vodi kao samoubistvo. U pitanju je bila prostrana rana, ali na osnovu dokumenta koje mi imamo i koji su nam dostupni, nemamo više podataka o tome šta se dalje sa tim slučajem dogodilo. U tim dokumentima samo piše trebalo bi tek da se utvrdi, međutim nije nam poznato i nismo uspjeli od paragvajske policije da dobijemo nikakve dalje informacije o tome. Ono što se dogodilo, paragvajska policija je, kako to kažem, uzela dokumenta od tog čoveka, videla njegovo ime i prezime, uporedila tamo sa onim što su oni imali dostupno zapravo, i došli do ovog imena koje ste vi malo prepročitali. Međutim, nisu uspjeli zapravo da nađu nikakve njegove bliže srodnike na toj adresi na kojoj se on vodio, i onda su nekoliko dana posle pronalaska tog tela oni su zapravo raspisali negde na svojim zvaničnim kanalima da se neko od rođaka javi ukoliko bi ga prepoznao. Sad posle toga imamo neke nezvanične informacije što se dalje dogodilo, o tome ne bih iznosila, prosto nismo uspeli da ih dokažemo do kraja. Međutim, nama je dakle izvor nedavno dostavio informaciju da je zapravo reč o Bošku Nediću. Mi smo onda pokušali da vidimo na koji način možemo da takvu stvar uporedimo, i kontaktirali smo stručnjake za prepoznavanje lica, odnosno za upoređivanje fotografija. Reč je o jednom veoma složenom algoritmu koje koriste policije sveta, koje se koriste na graničnim prelazima, koje koriste biometrijske kamere. Kako on funkcioniše? Baš me je to i zanimalo. Po kom principu taj algoritam prepoznaje lica? Da li je to ono što, mislim, možda sad banalno zvuči, ali ono što i mi možemo da vidimo golim okom pa upoređuje nešto, ili on dublje zalazi i to? Da li ga i policije sveta generalno koriste u svojim istragama? Upravo se o tome radi. Taj algoritam sada je već ušao u upotrebu i široko se primenjuje upravo od strane nadležnih institucija. I ono što algoritam radi, on zapravo prikuplja, kako je nama objasnio profesor koji je zapravo radio na razvijanju te tehnologije, taj se algoritam puni informacijama tako što su mu dali milione fotografija i milione različitih. Imamo sada fotografije u koje naši gledaoci mogu da vide, dakle, o kome je reč, o kome zapravo pričamo. I on se, dakle, puni tim nekakvim fotografijama i on uči zapravo da upoređuje nekakve karakteristike ljudskog lica. I ono, kako nam je rečeno, jeste da on više od 4000 karakteristika ljudskog lica upoređuje. Međutim, ne radi se naravno o ovome što mi možemo da vidimo samo golim okom. Reč je, na primjer, o razdaljeni zenice oka, o razdaljeni uha od ostatka lica, o razdaljeni nosa i uha i tako dalje. Tako da je, dakle, profesor, u pitanju je Hasan Ugail sa Univerziteta u Bradfordu u Ujedinjenom kraljevstvu. Došao je, dakle, nama je dostavio taj izveštaj u kome je on upoređivao te fotografije. Mi smo njemu dostavili, dakle, pre svega, moram da kažem, 11 fotografija Boška Nedića iz 2008. godine. Fotografije je snimila italijanska policija dok je vodila istragu o njemu tamo. I dostavili smo te fotografije i fotografije ovog čoveka iz Paragvaja koji je pronađen mrtav, jel? I dobili smo, to je on je dobio veliko, veoma visoko poklapanje. Smatra da je sve što je iznad 75% veoma visoko poklapanje i veoma velika verovatnoća da zapravo jeste reč o istoj osobi. U ovom slučaju sva su poklapanja bila iznad 80%. Da, evo vidimo 85,7% najveće poklapanje. Ok, ajde da objasnimo ljudima ko je bio Boško Nedić, koliko je on bio važan za Šarića i njegovu ekipu u tom periodu kada je ordinirao po Južnoj Americi. Pa bio je veoma važan zato što veliki deo Šarićevog biznisa to je ono kako je tužilaštvo u stvari u optužnici navalo i kako se sve ove godine se zapravo o tome i sudi. Oni su imali veoma veliko tržište. Šarićevi ljudi donosili su iz Latinske Amerike, odnosno iz Južne Amerike, kokain i veoma veliko značajno tržište imali su u Italiji gdje su prodavali italijanskoj mafiji. I Boško Nedić bio je čovjek koji je bio zadužen za skladište droge u Pizi i on je jedini imao pristup tom takozvanim štek lokacijama i znao gdje se nalaze i ukoliko bi nekome bila potrebna dakle, da se izvrši primopredaja ili nekakva prodaja, on je jedini koji je tamo odlazio i mogao nekom dalje da da. Tako da je on zapravo zaista i povezivao kupce i imao veoma značajno mesto i bio čovjek od poverenja Šariću. Ono što se međutim dogodilo jeste da je posle tog, tada, znači 2008. godine, s početkom 2009. dešava se jedno hapšenje. Italijanska policija je zapravo uspela da im uđe u trag i tada italijanska policija je prvi put i fotografisala i videla Boška Nedića i italijanska policija je uspela zapravo da uzme, odnosno da uđe u trag jednoj pošiljci. Zaustavili su automobil na jednom putu između Pize koje je vodio do Milana i oni su, dakle, njih su uhapsili i onda su pokušali da prate u kom pravcu je dalje išla pošiljka. Našli su tamo tu kuću gdje je bilo još droge, međutim odlučili su da Nedića puste. To ja sam i pročitao izjavu policajca koji je hapsio, koji je želeo da oni uđu u trag dalje još mušterijama. Dakle, da li ti imaš neke detaljnije podatke zbog čega je on tada pušten iz Italije, prosto zbog čega mu je dozvoljeno da nastavi da distribuira drogu? To je jedino što znamo i u pitanju je policajac koji je vodio zapravo tu istragu. Oni su želeli da vide, pošto su mnogi kupci zapravo čekali svoje pošiljke, oni su želeli da vide sa kim će Nedić još biti u kontaktu i prosto da uđu u trag tim italijanskim kriminalcima. Međutim, ono što se dogodilo, posle tog hapšenja Nedić je neko vreme još proveo u Srbiji, a potom je poslat u Argentinu gdje je trebalo da radi na još većoj isporuci. To je ta isporuka od 2 tone kokaina koja je nađena na jahti Maui, posle koje je i pala Šarićeva grupa. Da. Ono također što je meni zanimljivo je da se Nedić koristio još nekim lažnim identitetima. On je koristio ime Bojan Zdovc i Igor Stjepanović. Da li znaš šta je pod tim imenima radio, odnosno kakvim se još kriminalnim aktivnostima bavio koristeći ovaj identitet? Za ovaj prvi identitet ne znam, nije ništa poznato, odnosno pogotovo u istrazi zapravo se zaista ni ne spominje. Međutim, za ovo drugo ime jeste, to je bilo ime na hrvatskom pasošu pomoću kog je on, ja mislim, u junu 2009. godine ušao u Argentinu. I to što se dešavalo zapravo posle, ono što znamo na osnovu prisluškivanih razgovora koje je tužilaštvo citira u optužnici, jeste da je Šarićeva grupa postala sumnjičava u odnosu na Nedića upravo posle tih hapšenja u Italiji i kasnije posle hapšenja u Argentini, jer je Nedić zapravo uspeo da izbjegne hapšenje. U roku narednih 7 godina šta se sa njim dešavalo i šta se dešavalo sa ostalim članovima grupe za sada nije još poznato. Međutim, ono što znamo jeste da je Šarić sada osumnjičen da je i još se vodi istraga da je naručio ubistvo još jednog svog saradnika. Kada je u pitanju ova smrt, za sada se ne vodi nikakva zvanična istraga, niti ima indicija da je reč i dalje o ubistvu. Da. Nedić je inače i u Srbiji bio osuđen, to jest osuđen na 12 godina, međutim, ukoliko je on ubijen 2015. godine, on zapravo nije dočekao ni početak tog suđenja, niti je iko znao da se zapravo sudi o osobi koja prosto više nije živa. Kakva je situacija sada tu pravno? prosto kako se dalje razvija taj slučaj? Ne znam zaista šta bi trebalo dalje da organi najprej Srbije urade, potencijalno da zatraže od policije Paragvaja bilo kakve informacije o ovoj smrti, da dođe do nekog upoređivanja, ali zaista ne bih mogla da znam šta će sada dalje da se u tom smislu desi. On i dalje nije zvanično proglašen mrtvi. Da, dobro, svakako nećemo da se bavimo spekulacijama. Okrećemo se još neke teme koje se tiču Krika. Naime, bivša državna sekretarka MUP-a Dijana Hrkalović tužila je Krik, tužila je glavnog urednika Krika Stevana Dojčinovića. Da li Krik je reagovao, rekao da je u pitanju slučaj zastrašivanja? Da li, ili možeš zapravo to da objasniš malo više, odnosno da li je to poruka nekim drugim medijima, nemojte da kopate po državnim temama? Zašto smo mi to tako okarakterisali i razumeli, zato što je ova 10. odnosno 11. tužba koja nama stiže u posljednjih godinu dana. Mi smo u jednom trenutku na svake nedelje, dakle bio je jedan mesec prošle godine gde smo svake nedelje dobijali po jednu tužbu i u pitanju su uglavnom ljudi koji su iz samog vrha vlasti ili veoma bliski vrhu vlasti, gde neki traže veoma velike odštete. Dakle, mi smo sad u trenutku sve te zajedno, dakle tužbe su oko nekih 90 miliona dinara odštete koliko se traži zapravo od naše redakcije i to bi u potpunosti zaista ono je sposobilo naš rad i to je negde oko 700 i nešto hiljada evra. Tako da tužbe samo tako stižu jedna za drugom. Mi umjesto da se bavimo svojim poslom, zapravo više se bavimo time da odgovaramo na tužbe, da se pojavljamo na sudu, da svedočimo i da pribavljamo dokaze zapravo za te postupke. A s druge strane, ljudi koji su nas tužili veoma često se ni ne pojavljuju, suđenja se odlažu i tako dalje. Tako da zaista vidimo da je cilj da se naš rad do svake mere opstruiše i da se zapravo što više spreči da dalje radimo. Kada je u pitanju ova tužba Dijane Hrkalović, ona nas tuži za nekih 6 tekstova koji su se desili. Za nekih 6 tekstova koji su objavljeni u januaru i februaru ove godine i reč je ne samo o tekstovima koji se odnose isključivo na nju, već i tekstovi koji su, na primjer, bili pregled događaja. Na primjer, mi na kraju svake godine uradimo pregled najvažnijih događaja iz oblasti koje pratimo, tako da ona nas čak tuži za pogreške u tom tekstu koji je bio pregled tih događaja, zatim zaista za tekstove u kojima mi prenosimo detalje njene optužnice, gde smo doneli zaključak, na primjer u jednom slučaju da se njoj stavlja na teret zapravo da je opstruisala istrage, ona kaže da je to neosnovana tvrdnja i tako dalje. Tako da ono zašto nas zapravo tuži jeste za kršenje pretpostavke nevinosti i za povredu časti i ugleda. I mi ćemo sada vidjeti, mi smo odgovorili na tužbu i vidjet ćemo kakav će sled dalje biti. Svakako smatram da nema osnova za ovu tužbu kao i ni za onih 10 prethodnih, ali to ne sprečava da mi nastavljamo da se nažalost time bavimo. Da, Krik je naveo i da ste vi posredstvom njenih advokata pokušali stupiti u kontakt sa njom, da joj ponudite i intervju gde bi mogla se čuje šta ona ima da kaže. Koji je razlog njenog odbijanja? Šta su vam rekli? Samo su rekli da to nije bio pravi trenutak kada smo tražili taj razgovor, a drugi put je naš urednik preko Twittera njenog sadašnjeg advokata Vladimira Đukanovića više puta pitao da li bi ona bila spremna da razgovara sa nama i daju intervju. Oni su naravno to odbili. Ono zašto ona nas tuži zapravo jesu tvrdnje da je ona imala nekakve kontakte sa kriminalnim klanovima. Međutim, kako da kažem, to što mi već godinama istražujemo i opišemo, dakle, to nisu nekakve naše pretpostavke. Čak postoji u ovom postupku koji se protiv nje vodi, postoji izveštaj o veštačenju telefona Veljka Belivuka, gde Belivuk razgovara sa Nenadom Vučkovićem, pripadnikom žandarmerije, i gde oni kažu da te pozdravlja, da ti kaže, Dijana ti poručuje, Dijana te moli i tako dalje. I sam MUP na početku tog izveštaja navodi da je Dijana Hrkalović. Tako da, dakle, ništa to nije nešto za što mi nemamo zaista dokaz na papiru, da su nadležni ove države rekli da je to bila ona. Tako da, eto, vidjet ćemo kako će sud tumačiti to. Da, Dijana je hapšena, protiv nje se vodi postupak. Međutim, mi posljednjih meseci vidimo kako ona maltene ne silazi sa televizija, režimskih televizija. Da li je to možda neka poruka da je država promenila odnos prema njoj, da možda više nije toliki neprijatelj za kakvog se predstavljalo ranije? Kako da ne, pa već samim promenom advokata jeste zapravo pokazao se taj obrt u postupku protiv nje. Između ostalog i optužbe su bile i dalje jesu izuzetno male u odnosu na ono do čega je sve tužilaštvo zaista ozbiljnom istragom moglo da dođe. Tako da vidi se jedan ozbiljan zaokret i vidi se da je ona zaista i dalje uživa poverenje najvažnijih ljudi u državi. S obzirom da su prepucavanja na relaciji Hrkalović-Stefanović učestalo u posljednje vreme, a znamo da Nebojša Stefanović nije bio baš jedan od omiljenih unutar svoje stranke, da li je možda ovo način da se SNS odrekne Nebojše Stefanovića i zbog čega to nisu možda ranije uradili? Pa to ne bih mogla zaista da znam, ali činjenica jeste da su i jedno i drugo u datom trenutku bili na najvažnijim pozicijama u policiji, u trenutku kada je jedan klan jačao i kada prosto su postupci protiv članova te grupe padali, oni su nekako zaista se imao i utisak i to se pokazalo i na sudu, uživali nekakvu zaštitu države. Da li je to bila... Ja ne mogu da verujem i prosto imam dovoljno informacija da znam da nije Dijana Hrkalović mogla da bude jedina koja je mogla da pruži podršku tom klanu, odnosno koja je možda to i uradila, već zaista je bio niz ljudi u policiji za koje smatram da tužilaštvo i dalje nije ispitalo do kraja. Da li misliš da će možda i Stefanović pristati na neke, da kažem, dilove i ustupke kako bi i dalje zadržao svoju poziciju u vladi, možda ne ovu, možda neku drugu, ali da bi ostao na nekim od visokih položaja? Mislim da je pre svega tužilaštvo moralo u postupku protiv Hrkalović da ispita i Nebojšu Stefanović. I sada se postavlja, sada se stalno tu igra s tim kako je njega odbrana zapravo sada Dijana Hrkalović zvala da svedoči. Međutim, stalno se zaboravlja to da svedok ne mora da na sudu kaže bilo šta što bi njega moglo da izloži krivičnom gonjenju. Tako da on, iako se pojavi tu na sudu i kada bude nešto rekao, kao što je bio u slučaju Papića se pojavi, dakle on ne mora nužno da govori o sebi i da sebe izloži opasnosti da bude pod istragom. Tako da to što tužilaštvo nije uradilo tokom istrage, mislim da je nenadoknadiv gubitak u smislu da sada to više ne može da se reši, osim da ukoliko potencijalno ne bude nekakva nova istraga otvorena. U kom smeru misliš da će cela ova situacija dalje da ide i ceo odnos Hrkalović-Stefanović i generalno Hrkalović, s obzirom, kao malo pre što smo joj pomenuli, da je sve prisutnija na televizijama, da li misliš da će negde sve to da se zataška ili ne? Da, mislim da apsolutno u tom pravcu ide, da prosto sve, ne znam da primećujete, sve se više do te mere iznose neke informacije, da se sve relativizuje, da se taj postupak potpuno... Mi smo više i zaboravili zbog čega se njoj sudi, da li se uopšte njoj sudi ili se sudi Nebojši Stefanoviću. Tako da dolazi zaista do jedne onako podmetačine velike u javnosti i javnost zaboravlja pre svega o čemu se tu radi. Tako da, ideja je, mislim da će se veoma onako tiho završiti na dobrobit svih, a nažalost na štetu građana koji još jednom neće videti ni pravdu, ni istinu. Ni pravosnažne organe kako rade svoj posao. Koje su dalje teme Krika kojima se bavite, kojima ćete se baviti u budućnosti? Da li možeš nešto da nam otkriješ, da nam zagolicaš maštu? Nažalost, uglavnom ne pričamo o tome u čemu ćemo unapred pisati, ali mogu da kažem da zaista radimo i na novim pričama i na novim stvarima. Bojana, hvala što si govorila za Probudi se i što smo sada malo više upućeni u sve ove priče. Bojana Pavlović, novinarka portala Krik, je govorila za Probudi se.